dobrodošli u novu epizodu. Danas što možete igrati, vidjeti, ja pa igrati, vidjeti po naslov nama. Igramo Brawl Stars. Odmah krećemo jedno solo da igramo. Rešio sam jedan quest. Dobro. Idemo. I could do this if I wanted to. Zaboravio sam da vam kažem, bacite taj like i subscribe. Ako želite da snimamo još Brawl Starsa, znači sam snimio 3 šorca. Jedan sam snimio imao 4 prvo za 6 lajkova. I could do this if I wanted to. This is so lame. Kako bi ubio? Sam imao donio, ja sam imao... YOLO, woo! Da, sad ću da uzmem nekog drugog brawlera. To je Barry. Sound of Oh, my canvas! Time to doodle! Znači, bacite taj like i subscribe. Uključite zvonce da dobijete ovo, kako to da kažem? Ne. It's gonna be a sweet ride. Samo upalite taj like i subscribe da nastavim da igram Brawl Stars. Ovo je moj Vidite samo kada daći tako staviti na ovo, vidite samo tako da ovo je nanko bravo, 100%.
My canvas, time to doodle. Nisam snimao. Nisam izgledovao, nisam snimao. Ovdje dakle. Ajde, učite se. Ovo je slično kao... Znate da je ovo slično kao na... Kao prvi ovo. Kao prvi... Kao prvi... Kao prvi... Ne znam kako vam objasnim. Kako se to zove. Zato da počnem. Много други не са играли. Не да съм играл 4-5 дана 100%. Не, пуцам. 6 минути. Завършавам заедно. 6-7 минути. Толкова сме снимали. Може да ми буде видео май от 15 минути, да. Може 15 секунди или 15 минути. Или 10. Сядам. Добре, какво сядам? Видите? Може да снимам još 2-3 минута. Днес. С вами. Може после до края ну, отличен. Сега да победим да бъдем първо место 100%. Ще користим Лила. Имате да отиграм до края видео и завършвам. И обязано лупите тая лайк и subscribe.
suđenje trofeja nego gubljenje trofeja. Još jednom se dodigram. I završavamo ovaj video. Ovo nisam neki specijalni video snimam sad neki specijalni. Nego samo tema da ovo. Da ne bude da... nešto vam video. Snima ja. Neću vidjeti da snima. Opa! Ostao sam na 49 HP. Kako već to gledati. Ja upadio. Opa! Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Bacite taj like, subscribe i opalite zvonce i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!